Evo ja se pridružujem ovom optimizmu koji je ovdje iznio gospodin Pros i kamoli sreće da je sve tako kako on govori. Rekao je da je potrebno zajedništvo svih nas u poticanju, ne citiram doslovce, cjeloživotnog obrazovanja. Naravno da nitko ovdje nije protiv. Međutim, sjetimo se što se sve događa u osnovnom obrazovanju, a kamoli onda cjeloživotnom obrazovanju i što smo sve doživljavali lani u ovom mjesecu i što ćemo sve doživljavati i na koji način se još uvijek tretira obrazovanje u Hrvatskoj, ne kao ulaganje, najprofitabilnije ulaganje, nego često se, vidi se to po proračunu, i obrazovanje tretira kao trošak. Kad se pročita ovaj zakon koji treba doraditi, ima nekih nedorečenosti, najvažnije je zaključak koji se stiče je da se ulaganje u znanje isplati. Isplati se ulaganje u znanje poslodavcima, znači sad govorimo o samoj namjeri ovoga zakona, o samoj namjeri Vlade koja predlaže ovaj zakon, izmjene zakona, koja je sasvim sigurno dobra, odlična i za društvo u cjelini i za poslodavce i za one koji su se odlučili za cjeloživotno obrazovanje. Znači svi oni poduzetnici koji obavljaju gospodarsku djelatnost i sudjeluju u prometu roba i usluga, dakle svi oni koji se bave i trgovinom, mogu na temelju ovog zakona, važećeg, ali i dosadašnjeg je bilo to moguće, umanjiti osnovicu poreza na dobit u ime opravdanih troškova za obrazovanje radnika. Zapravo, bit ove potpore je u tome što se trošak za obrazovanje priznaje dva puta. Prvi puta kao redovni trošak, nešto je prije toga kolega Šuker govorio, koji umanjuje dobit, a drugi puta u vidu potpore. Znači, koji su to opravdani troškovi? To su troškovi seminara, prije je govorio kolega Pros o tome, tečajeva, kongresa, troškovi specijalizacije, zatim posebnog obrazovanja u Hrvatskoj ili izvan Hrvatske, troškovi predavača, instruktora, troškovi stručne literature. Novina ovog zakona je i u tome što pojam radnika obuhvaća i obrtnika. Itekako treba pozdraviti da se cjeloživotno obrazovanje stimulira poreznim olakšicama, jer znamo da je obrazovani radnik bolji radnik. Sjetimo se samo što smo govorili više puta u Saboru, obrazovne strukture u poljoprivredi koja je katastrofalna i znamo da se godinu dana obrazovanja poljoprivrednika itekako osjeti u prinosima u poljoprivredi. Na nedavnom predavanju koje smo bili u okruglom stolu je se govorilo zapravo o tome koliko je naša proizvodnja beznačajna u Europskoj uniji, a beznačajna je prije svega i zbog toga što je obrazovna struktura poljoprivrednika, svih onih koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom, itekako, bit ću blag, skromna, preskromna, i što je najvažnije, poljoprivrednici, poljoprivredne zadruge, sve poljoprivredne udruge nisu pokazale zainteresiranost da se to obrazovanje popravi. Ja sad postavljam jedno pitanje, sasvim sigurno da će i velika i mala i srednja poduzeća, oni koji su, upravo se tiče poljoprivrednika, oni koji su prijavljeni kao poljoprivredni proizvođači, većinom ih je 90 i nešto posto i u Europi, su mali proizvođači, uglavnom obiteljska poljoprivredna gospodarstva, znači da će velika poduzeća
veliki koncerni koji se bave poljoprivrednom proizvodnjom imati pravo na potpore, dok je moje pitanje gospodinu Prosu što je sa onima koji bi se htjeli obrazovati i znači aplicirati na sredstva, kako je moguće pomoći i uklopiti u ovaj zakon znači OPG ako je to uopće izvedivo, jer nam je to itekako bitno. Hrvatski laburisti će podržati ovaj zakon, s tim da sve nejasnoće koje su u zakonu treba na vrijeme ispraviti. Hvala lijepo.